Straža, pozor! Dobar dan. Evo danas smo na Mirogoju uoči 25. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Zapalili svijeće, položili vijence, još jednom odali priznanje i zahvalnost hrvatskim braniteljima, prvom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, svim onima koji su najviše dali za slobodu Hrvatske, a osobito prisjećajući se operacije koja je omogućila oslobađanje do tada okupiranih područja i na određeni način stvorila pretpostavke za kasniju mirnu reintegraciju Hrvatskog Podunavlja i za okruživanje teritorijalnog integriteta Republike Hrvatske.